O Baniji i obnovi je ovih dana, posebno jučer, rečeno manje više sve. Ja osjećam osobnu potrebu da, nakon dvije godine strpljenja i prešutne i izravne podrške vladi, koju bi dao svakoj vladi na tom zahtjevnom projektu, da nešto kažem. Naime, i sam sam bio predsjednik vlade i sam sam imao prilike suočavati se i hvatati u koštac sa ozbiljnim, ali manjim problemima ovoga. Ali tehniku znam. I ako je volja tu, a novca ima puno više nego ranije, posao se može odraditi. Dakle, oštećeno je 38.000 objekata na Maloj Baniji ili Velikoj Baniji. Neoporabljivim je proglašeno 4.700. Izgrađeno je 6 zamjenskih obiteljskih kuća, dakle dvije godine. Za još 88 se radi. Dakle, to je stanje Anno Domini prosinac 2022. godine.